Godine na 24. izdanju malonogometne lige mjesnih zajednica grada Širokog, Brijega. Prvo mjesto, mjesna zajednica Lijeva Obala. Drugo mjesto...
mjesto mjesna zajednica Kneškolje, treće mjesto mjesna zajednica Dobrkovići, četvrto mjesto mjesna zajednica Kočeri, najbolji igrač lige Marin Sesar, mjesna zajednica Lijeva Obala, najbolji strijelac lige Ante Grbešić, mjesna zajednica Dobrkovići, najbolji vratar lige Denis Ševo, mjesna zajednica Lijeva Obala i fair play ekipa, mjesna zajednica Privalj.